ja sam Sabrijaka Rahmet, ovdje sam baš Zrinjičanin. Prvo ću na početku pročitati tri kratke svoje pjesme, a onda ću zaželiti dobrodošlicu našem Mustafi Širbiću i ostalim ovdje gostima večeras. Majka Bosna. Vidio sam Dunav kako tiho i sporo klizi svojim bečkim koritom, pa me na Agdu podsjeti što se polako provlači između sočnih komada materine bajramske baklave. Vidio sam Havasu u vodopad u američkoj državi Arizona, pa mi od te vode tirkizne što iz gline crvene izvire slika pred oči izađe na kojoj mati moja iz bardaka od gline crvene čistom vodom bosanskom hadžibege svoje zaljeva. Vidio sam polje lala u holandskoj oblasti Lisa, što šarenilom svojim nebo nad sobom razgaljuje, pa mi na umpade serđada šarena, na kojoj mater moja u dimijama i bluzi šarenoj i pod jemenijom šarenom seđdu čini. U koju god ljepotu svijeta golemoga pogled svoj da uprem, na majku me moju, na Bosnu me moju, prizor divni podsjeti. To kroz oči moje, ko kroz penđer čardaka, iz dubina mojih i nutrina mojih, majka moja, Bosna moja, u dunjalu golemi milinom proviruje. Ova sljedeća pjesma je o putovanjima. Ja putujem 18 godina neprekidno, pa kad me o tome pitaju, ja kažem, od svih putovanja najdraža su mi ona na koja nisam nosio svoje tijelo. Evo, ova pjesma je o tome. Odsutnost. Obučem ovo tijelo u uniformu i pošaljem ga na posao. I dok ono tamo radi, ja po dunjaluku lunjam. Neki dan kad mi je tijelo putovalo autobusom na službu, ja ostao kraj žene na jastuku, da je mirišem i da je slušam kako diše. A u prošli četvrtak, kad je tijelo bilo u prvoj smjeni, ja sjedio na baš čarši na nekakvoj skemniji, pušio cigare i ispio kahve i gledao narod kako hoda tamo vamo. A kad sam u petak tijelo poslao u noćnu smjenu, svu noć sam sjedio u nekakvoj staroj kući na podu na šiltetima sa Sidranom, Karahasanom, Ibrišimovićem i Širbićem i slušao kako lijepo ovi ljudi govore. A kad je tijelo krenulo kući iz noćne smjene, ja sa svojom djecom u Zenci na čarši jeo kolače i pio turski čaj i gledao narod kako hoda tamo vamo. A nekad oko podne, dole kod autobusne stanice, vamo kad se hoće na bulevar, sretoh ono svoje tijelo i uđoh u njega da budem tamo dok ono opet ne krene na posao. Ova moja pjesma Učiteljima srca, ona je posvećena Mustafi Širbiću i Eldaru Gurdi, mom prijatelju, on je tu u gledalištu. Eldare, molim te, ustani. Ti si jako važan da se ovo sve desilo. Mustafa inače u prevodu znači odabrani, a Eldar znači vladar. Učiteljima srca. Podučiše me dobri i pametni da sreću među zvijezdama ne tražim. Da ću kad glavu visoko podignem i pred sebe gledati ne mognem, nogom za kamen zapeti i gordim nosom zemlju zaorati. Pamtim odabranog učitelja riječi o dvojici s kojima je uvijek treći. I pamtim riječi učitelja vladara da je ključ tajni skriven kod obučara. Kad odraz svoj u vodi primijetih,
Ja njemu jasno i glasno zaprijetih. Uzmi metlu u ruke šašavi i pometi taj svoj prag prašnjavi. Vidi može li kadija u tebi na tržnici džigaru prodati. Može li se ruka otvoriti i od sestre svoje sakriti? I može li kad živ insan ne vidi kocku šećera na mravinjak spustiti? Kratko ću nešto reći. O dijelu Mustafe Širbića neću govoriti ništa zato što o tom dijelu se ne može govoriti riječima. To morate osjetiti. Već ste nešto večeras vidjeli i vidjet ćete još. To je nešto posebno i neopisivo. Ali ću reći nešto kratko samo o Mustafi Širbiću kao čovjeku. Nedavno sam nekih 100 metara odavde u jednoj slastičarnoj sjedio sa poznatim bosanskim književnikom Muhamedom Mahmutovićem i on je tu u gledalištu. I razgovarali smo i došli smo na temu Mustafa Širbić. I on mi je rekao, blago tebi ako ti je Mustafa Širbić prijatelj. Zahvali se Bogu na tome. I rekao mi je još da u životu imaš samo jednog prijatelja koji je kao Mustafa Širbić, to ti je dovoljno. Volio bi da jednim aplauzom zaželim opet dobrodošlicu našem Mustafi Širbiću i ostalim gostima ovdje večeras.